Filipe, imaš utopljenika? Nakon toga osoba je bila položena na jedno prigodno mjesto gdje moramo naći za polaganje osobe i nakon toga pristupili smo provjeri stanja svijesti, nakon životnih funkcija i na kraju reanimacije. Gospodine, da me čujete? Ovo nije kraj. Srećom, riječ je o vježbi spašavanja života Hrvatskog crvenog križa. Vodeće službe spašavanja navodi u Hrvatskoj koja je dosad obučila gotovo 2000 spasioca. Pa vježbe su važne koliko i ljudima koji su na plaži da vide što se zapravo dešava i čemu služe spasioci, toliko i spasiocima da ostanu cijelo vrijeme u toku, da ostanu koncentrirani. I s obzirom da su plaže različite i puno su neke zahtjevnije, neke nisu, onda imamo i različitih intervencija. Negdje su to najviše nekakvi plasteri, pomaganje i tako dalje, a negdje stvarno bude opasnih intervencija gdje nažalost imamo i takve situacije gdje izgubimo osobu. Spasioci Hrvatskog crvenog križa u proteklih 10 godina spasili su više od 300 života. Koliko je bilo teško uvježbati se za tu, kako kažeš, realnu situaciju? Ova situacija je nama već dosta, možemo reći, rutinirana, jer smo na tečaju kojeg smo odradili prije ovog posla prošli puno puta. Koje predispozicije treba imati mlad čovjek da bude spasioc? Trebao bi prije svega biti pozitivan, biti spreman pomagati drugima, imati volje za tim poslom. Također imati minimalno 18 godina, završenu srednju ili pohađati završni razred. Predočiti uvjerenje o zdravstvenoj sposobnosti, suvereno vladati plivačkim tehnikama, isplivati 400 metara za manje od 8 minuta i roniti 25 metara u daljinu. Naravno da su potrebne. Mislim da je to najpametnija stvar što ste mogli napraviti ovdje. Nikad se ne zna što se može dogoditi, ima i starijih ljudi, ima i djece i uvijek dobro dođu i neka ih bude. Jeste se vi ikad našli u situaciji da vam je zatrebao spasioc? Pa ja osobno nisam, ali čula sam slučajeve, tako da svaka dobra plaža bi trebala imati. Pa ode neko stariji čovjek, ode ako je hladna voda, ode predaleko, uhvati ga srce, možda nikad se ne zna. U svakom slučaju, da li se vi osjećate sigurniji kada znate da je spasioc na plaži? Da, čim ga vidim već mogu ići daleko. Spasilački tečajevi u Rijeci, Puli, Dubrovniku, Splitu, Šibeniku i Zagrebu za ovu su godinu upravo okončani. Spasioca ne nedostaje. Nadamo se niti profesionalne savjesti raznih koncesionara plaža kojima bi sigurnost kupača i poštivanje međunarodnih standarda trebali biti na prvom mjestu. Primjerice kao ovdje u Crikvenici.